Pozdrav dragi ljudi. Evo jednog totalno neplaniranog videa. Htjela sam podijeliti ovo s vama. Sinoć kad sam legla u krevet, pošto sam prošla 2 tjedna bila na poslovnom putu sa mužem, kako smo se vratili u Zagreb, ono, dočekao nas je, zapljusnula nas je realnost. Ono, trebalo je stan dovesti u red, 5 kofera, naši dječji dok su bili na čuvanju. Sve sam to trebala oprat, osušit, ispeglat, riješit račune, poplaćati knjigovođu, sve papire oko firme. I u biti, kako sam legla u krevet, tako mi se samo ona lista vrtila u glavi, šta sve trebam napraviti, šta sam napravila, šta mi još preostalo, kakav je raspored za naredne dane, ono, roditeljski u vrtićima, pa na kraju sam došla do točke kad sam sjetila da mi se u subotu prijateljica iz osnovne škole udaje. I u glavi si mislim, aha, šta sve trebam još za tu svadbu napraviti, prirediti i tako dalje. I u tom trenutku preokrenem fokus sa svoje liste obaveza šta trebam riješiti i počnem se smijati u biti sama sebi kako ja sad mislim da je meni drama ono oko tog veša i stana i djece i svega, a u biti žena zadnjih tjedana ima svaki dan pripreme oko svadbe, oko najbitnijeg dana u životu. I sad se ja tu u biti preorijentiram kao na njezin način razmišljanja i kako ona percipira ove dane koje prolaze, bez obzira da li kiša, da li sunce, već kakve su vremenske prilike vani. Njoj je fokus na salu, na muziku, na haljinu, na organizaciju gostiju, na smještaj gostiju, na šminku, na hranu koju će jest, piće koje će se pit, cvijeće kakvo će imati, nemam pojma, nokti, frizura, sve tako. I u biti, u tom trenutku mi sine kako je ta svadba čudnovata stvar kad ju gledamo iz društvenog aspekta. Obično kad želimo nešto, ljudi imaju svašta za reći, za nadodati, iskomentirati kao otkud ti sad to, šta će ti to, ili već imaju nekakav komentar kakav imaju. A kada je svadba u pitanju, taj čin, taj dan, kao da je ono izoliran od komentara. Mislim i tada ljudi imaju neke komentare, ali uglavnom se tada svi prišute i kao, ma, tada je dozvoljeno u biti raditi sve onako kako želiš. Tada je dozvoljeno da usred bijelog dana hodaš kao da su maškare, obučen ono u vjenčanicu kao da si princeza iz Disneyevih crtića. Tada je u redu da se jede 100 sljedova jela u jednom danu, tada je u redu da se veseli, tada je u redu da se priča sa ljudima koje nikad nisi upoznao, tada je u redu da si sretan i nasmijan, tada je u redu da plešeš sa svima, tada je u redu da danima provedeš birajući koju boju cvijeća želiš da ti bude lijepo za oko, tada je u redu da mjesecima razmišljaš o jednom odjevnom predmetu koji ćeš nositi tih par sati, tada je u redu da smišljaš ono playlistu muzike koja će se svirati. Znači, kao da je za taj dan sve opravdano i kao da je za taj dan dozvoljeno da radiš i da provodiš vrijeme ostvarivajući točno sve onako kako želiš. I onda sam se zapitala kako bi bilo lijepo kada bi ljudi dozvoljavali jedni drugima da za sve segmente u životu biraju točno onako kako žele bez da ih osuđuju. Odnosno, zar ne bi bilo divno kad bi svaki dan mogli se obući točno onako kako osjećamo, bez da moramo razmišljati koji je dan u tjednu, na koji događaj idemo, šta će drugi misliti o tome. Da u biti, kad bi u svakom trenutku svog života, za svaki segment života, ljudi poticali vrijeme koje provodimo zamišljajući, vizualizirajući svoje želje i misli,
i tu akciju kojom idemo do samog ostvarenja te želje. Jer u biti točno to tako i bude kad je svadba. Znači mjesecima mi u svojoj glavi prvo se pitamo šta želimo, onda kad dođemo do odgovora šta želimo, tada u glavi vizualiziramo kako će izgledat sala, kako će izgledat vjenčanica, kako će izgledat sve. I u biti na taj način mi kreiramo taj događaj. I kreiramo ga na način da uopće ne sumnjamo u ishod. Znači ako zamislimo vjenčanicu takvu i takvu, odemo kod šnajderice i kažemo želim to i to. I znači idemo na probe 5 puta ako treba dok ne dođemo do finalnog rezultata točno onako kako smo zamislili. Cvijeće biramo točno onako kako želimo, kako je po našem ukusu. Muziku točno onako kako nam se sluša, kako nam paše. Zato nakon to sinoć kad sam legla, nakon što sam došla do tog dijela razmišljanja, sam u biti se, kažem, počela smijati i rekla sam sama sebi, ok, znači taj veš uopće nije bitan, stan što ga moraš počistiti uopće nije bitan, roditeljske, ono, sa srećom i veseljem ću otići, jer u biti, ono, neki drugi ljudi planiraju najvažniji dan u životu u trenutku dok ti se misliš o čestičnom poštu ili ne. Tako da razmislite o tome i pravite se da vam je svaki dan svadba ili nekakav jednako bitan događaj. Dopustite sebi da ono što vas veseli, da na tome provodite vrijeme i u mislima i u svakodnevnom životu. Šaljem vam veliku pusu. Ćao!